prije dva dana smo vidjeli veliku akciju europskih istražitelja glede korupcije na geodetskom fakultetu, pa se otkrio jedan rukavac potencijalni gdje je ministrica kulture i medija dodijelio 19 milijuna kuna bez natječaja fakultetu. Kako bi se to to rukavac, to je Delta Mila. To ne znači da je, ne znači da je ona imala kriminalne namjere, da se odmah ogradim, ali da je to neobjašnjivo, kako da kažem, olako, to je neobjašnjivo olako, dakle, sustav u kojem nekome moraš hitno dodijeliti sredstva, to razumijem, to je okej, to znam. Dakle, postoje situacije u kojima se ne može čekati, nema vremena za... Pitanje je li ovo jedno od takvih situacija, recimo da je, ali je pitanje i to treba dokazati. E kad smo to dokazali, onda možemo odabrati izvođača arbitrarno, ali ga vezati nekakvim uvjetima, nekakvim lancima. Ne ovako, evo ti pare pa se igraju. Baci loptu da se igramo, to se tak ne radi. To je da je puno manje novac, bi bilo suspektno, jer uvijek se postavlja pitanje cui bono, tko je od toga imao koristi. Kome je dobro? I onda to može ići i do vrha političkog, do vrha političke skale. Jer zašto bi neko nekom dao toliki novac da se tamo igra kao u pješčaniku i uzima sebi koliko mu odgovara. Dakle, to uvijek treba biti strogo nadzirano. A to je ovdje propušteno. Tako da po meni postoji jedna razina odgovornosti, politička odgovornost. Odakle ti ideja da nekom pljusneš ono par milijuna eura na stole i kažeš mu ono, budi pošten, igraj po pravilima, ne?